Milanovićeva oluja nije bitnije promijenila političku scenu, pa i dalje do 30% mogu i HDZ i SDP-ova koalicija i suverenisti, pokazalo je najnovije istraživanje Start Metra. Projekcijom za ožujak u Sabor ulazi osam stranaka, odnosno blokova, HDZ, SDP koalicija, domovinski pokret kao treća snaga, Most, Možemo, Pravo i Pravda i IDS. U odnosu na istraživanje iz veljače značajno je porastao rejting SDP-a i to za 9% na 21,5%, no to je direktna posljedica nestajanja čak sedam stranaka koje sada čine ljevi blok. No i tako okrupnjena ljevica prema istraživanju koje se temelji na podacima prikupljenim analizom društvenih mreža jedva da se približila HDZ-u. Vladajuća stranka Andreja Plenkovića tako predvodi ljestvicu popularnosti s 24% podrške birača, što je za pola postotka više nego u veljači. Domovinski pokret zabilježuje rast od 0,1% i sad su na 8,5% podrške. Most sa suverenistima im puše za leđima i sad su na 8,1%. Pad je to od 0,2% u odnosu na veljaču. Domovinski pokret mogao bi znatno jačati sklopili savez pravom i pravdom koja je nakon impozantnog okupljanja i predstavljanja na Zagrebačkom velesajmu došla do 5,1% potpore i s time kao posljednja stranka uz IDS ulazi u Sabor. Bez 2% glasača u odnosu na prethodno razdoblje ostala je platforma Možemo, svojevrsni kolateral Milanovićeve intervencije, te sada imaju 6,1% potpore. Birači su tako prema istraživanju start metra podijeljeni u tri biračka velika bloka, ADZ, lijevi blok te suverenistički. Svi oni drže pogotovo 30% i bit će zapravo pravo iznenađenje promijenili se ovi odnosi. Kako je suverenistički dio stranaka još uvijek iznimno podijeljen, upravo na tom teritoriju očekuju se veće promjene. Prema analizi u slučaju objedinjavanja domovinskog pokreta Mosta, suverenista, prava i pravde, odlučnosti i pravednosti, ova skupina bi mogla i do relativne pobjede. To je kako sada stvari stoje čista utopija, jer odlučnost i pravednost, iako su na 3,7% potpore, i dalje inzistiraju na samostalnom izlaženju na izbore, a signala za daljnje okupljanje ne stižu ni iz Mosta. Izgleda je tek koalicija domovinskog pokreta i prava i pravde, koji bi sa zajedničkim nastupom mogli potegnuti i do 17 mandata. Most bi uz ovakve projekcije mogao računati na najviše 10 zastupnika, a odlučnost i pravda na samo jedan. Sve ovo ide na ruku HDZ u te SDP koaliciji, zaključak je start metrove analize, a u kojoj se nadalje ističe kako bi se stranke poput radničke fronte, fokusa i republike trebale ozbiljno zapitati, a što sada? Jednako kao i Ivica Todorić, od čije su stranke zajedno Hrvatska loši i jedino socijaldemokrati Davora Bernardića, koji bi mogli za koji dan nestati iz političke scene.